Već 10 godina jedna grupa keramičara pokušava pomaknuti percepciju keramike od isključivo primijenjene keramike, dakle onih nekih zdjelica, lončića, vrčića, a što keramika u jednom svom dijelu jest, prema suvremenoj umjetnosti, što keramika može biti i što keramika može biti jako, jako potentna, ako se na način suvremenog umjetnika shvati i ako se na način suvremenog umjetnika njoj pristupi. A ovakva jedna izložba to pokazuje. Ta jedna grupa keramičara, koja njih 20-ak, ovdje ih baš i ima 20, oni su pozvani da na ovoj jednoj izložbi koja se zove Keramički laboratorij, baš zato što je eksperiment ono što označuje i označava suvremenog umjetnika koji istražuje u jednom mediju, a oni umjetnici u keramici koji istražuju u ovom mediju, znači da ga pomiču malo u nekakvim, pomiču granice tog medija i pomiču ga prema nekakvim novim prema nekakvim novim putevima u nekakva nova područja. Kao što je u stvari u suvremenoj umjetnosti danas jest. One je približavaju svim drugim disciplinama. Miješaju je sa drugim disciplinama, sa drugim materijalima, kao što i svi drugi suvremeni umjetnici rade. Dakle, suvremeni keramičari ovi ovdje miješaju je sa drugim materijalima, odnosno rade sinergije sa drugim materijalima, rade sinergije sa drugim medijima. Oni vrlo često spajaju sa svjetlom, sa zvukom, sa nekim drugim medijima, sa videom recimo, prebacuju druge nekakve discipline i smiješaju je sa drugim disciplinama, jednostavno kao što i drugi, kao što se danas događa u suvremenoj umjetnosti, da bi označili da keramika može biti i drukčija od one kao što svi drugi percipiraju. Ja sam danas pročitala u jednom tiskovinama da je to suvremena keramika pod navodnicima. Dakle, još uvijek postoji ta percepcija kao to je još uvijek nekakva keramika koja je nekakav suvenirčić, koja je nekakva sitnica. Suvremena keramika u ovom ovdje, u ovom kontekstu može biti velika, mogu biti to veliki komadi, kao što mogu biti veliki komadi, mogu biti naravno i minijature, ali je ona shvaćena u jednom sasvim drugom kontekstu. Ona je vrlo često i može biti narativna, ali ona onda neku drugu problematiku, nije dekorativna, dakle dekorativnost je ovdje isključena. Ona se bavi nekom drugom problematikom ovdje, ili se bavi nekakvim strukturalnim problemima, ili se bavi nekakvom kritikom. Ona je vrlo često i kritička, dakle obrađuje nekakvu problematiku iz društva. Sve ono s čim se bavi i suvremena umjetnost. Prema tome, ovo je nekakva platforma možda za nekakva daljnja istraživanja u suvremenoj keramici kao suvremenoj umjetnosti.